15. izdanje košarkaškog kampa Libertas okupilo je mlade nade dubrovačke i hrvatske košarke. Brojke ove godine i više nego dobre. To samo pokazuje činjenica što je na kampu trebalo biti oko 120 djece, na kraju ipak bilo 180. Većinom je riječ o mladim košarkašicama iz Raguze i mladim košarkašima iz KK Dubrovnika. U tjedan dana sudionici prolaze kroz treninge, nova poznanstva, korisne savjete od nekih od iskusnih trenera, a bude tu i pokoji izlet. Pa puno smo radili vježbi i nije se baš ništa novo naučilo, ali smo se jako navježbali i podružili. Naučio sam da trebamo dodavati loptu kad je neko ispred nas i kako treba pravilno stati u košarkaški stav. Tata mi je prije igrao košarku, stari brat mi igra, pa sam se igrao htio upisati. U nedjelju smo bili na Lopudu i tamo smo se kupali, više manje bio kao izlet za ne da proslavimo, nego da se zabavimo isto kao i sada. Poznata lica dubrovačke košarke i među trenerima, a neki od njih su i sami nekada sudjelovali na ovom kampu. S obzirom da sam ja bila polaznica prvog ovog kampa, tako da sad biti ovdje na 15. već kao drugi, treći put kao trenerica je jako lijepo, pogotovo zato što svaki put ima sve više i više djece, a pogotovo meni osobno je drago da ima sve više i više curica. Pa za djecom pomalo zahtjevno, jer ipak mislim oni su mlađi, treba nekima malo duže da pohvataju sve, ali stvarno jedno zanimljivo iskustvo i za mene kao igrača da vidim malo i sa druge strane kako njima. Rad s djecom nije uvijek lagan zadatak, no treneri bez ikakvih zamjerki za košarkaške potencijale pod njihovom palicom. Djeca su motivirana, puna energije, puna želje, nije im ništa teško, tako da čim njih vidite tako nasmijane sa voljom i željom za radom, nije teško. Košarkaši Dubrovnika bore se za povratak u Premier ligu, dok su košarkašice Raguze na krovu Hrvatske 2 godine za redom. Interes za košarku u Dubrovniku sve je veći, a temelj svega toga su omladinski pogoni.